To sam htjela vidjeti. Oh. Zapravo kad je izgubio uvjerenje. Evo, vaš kolegica Brečić ovdje. Nisam vam razumio pitanje, što ste rekli zadnji? Kako su vaši radari za ministra? I osjećate li se osobno odgovornim za pojedina podobiranja? Pa to sam odgovarao, čini mi se, ne znam, ste vi s iste televizije ili niste. Dakle, kao što su vaši glavni odgovorni urednici odgovorni za vaš program, tako sam ja kao predsjednik Vlade odgovoran za sve što se bilo u Vladi, u svim resorima, mogu dobiti na odgovornosti, sa kojom sam mogu reći da mi je jako drago da ovom mandatu na dvije vlade, Hrvatska ostvarila strateški ciljeve, jako smo odgovorni za Schengen, jako smo odgovorni za euro područje, odgovorni smo za rast 6%, jako smo odgovorni za 27 milijardi kuna i 3,6 milijardi eura koje smo dali hrvatskim građanima i gospodarstvu. Drago mi je da je moja vlada isplatila 800 tisuća plaća radnicima u privatnom sektoru u vremenu COVID krize i spasila 130 tisuća hrvatskih poduzeća i članovima vlade prema Hrvatskom saboru i u dogovoru s predsjednikom sabora održati sastanke nadležnih odbora gdje ćemo predstaviti nove ministre. Ono što je također posebno bitno je da nakon ostvarenja ova dva krupna strateška cilja, a to su i euro područje i šengenski prostor, u ovoj godini, kao što sam to kazao u konačnici i u čestici i za božićne blagdane i uopće za želje u 2023. ovakve kadrovske promjene stavljaju u fokus pitanje obnove koje je otvoreno govoreći biti jedini ozbiljan problem kojeg ja vidim kao predsjednik Vlade s obzirom na brojne izazove s kojima smo suočeni. Sve ostale teme, dakle i pomoć građanima u krizi, borba protiv svih mogućih izazova s kojima smo bili suočeni, pomoć građanima, pomoć gospodarstvu, paketi, tri paketa u prošloj godini, travanj, rujan i prosinac, gdje smo dali 3,6 milijardi eura potpora građanima, rasterećivanje našeg gospodarstva, smanjivanje porezima, ispunjavanjem brojnih reformi, ulaganje u infrastrukturu, dovršetkom i otvaranjem Pelješkog mosta. Za sve, mogao sam dobiti bjanku podršku za 10. Svi su bili za. To sam i rekao u ponedjeljak. Za Tramišak, ospitam. Za sve. Rekli ste u ponedjeljak za obnovu. Za sve. Nije možda što sam rekao tada, ali sam rekao bitno ono što je bilo na predsjedništvu. Bitno ono što sam rekao na predsjedništvu. Izvolite. Neslužbeno se može čuti da se danas na koalicijskom sastanku kao buduću ministricu graditeljstva spomenuli gospođu Mirjanu Čarek. Je li to točno? Ako je, zašto ste je spomenuli i zbog čega ste se umeđu? Ono što je bilo na koaliciji ili što je bilo na procesu konzultacija, bile su preliminarni razgovori, bilo više ljudi s kojima smo razgovarali. Konačni odabir, moj odabir je Branko Bačić. A ko dolazi? Pa moramo nešto iz Brankom dogovarati. Dobro, što ste sad toliko nestrpili? Dobro, centraliziran kako je Paladina to predložio? Pa nije to samo pitanje centralizacije, to je pitanje bolje organizacije i učenja na onome što smo primijetili da je, ja bih rekao, iz nekih institucionalnih razloga možda dovelo do sporije dinamike cijelog procesa, napravit ćemo sve što je potrebno s ovim razlogom. Koliko ćete Bačiću dati vremena? Paladinu ste dali 10 mjeseci. Koliko Bačić ima vremena? Branko ima... Ili ima sve vrijeme svijeta? Branko ima vremena do kraja, najmanje do kraja mandata ove naše vlade. Mislim, sad očito ne funkcioniraju u toj obnovi, samo mijenjanje ljudi neće to promijeniti. Od tog se neće izgraditi kuće. Dobro, izgradit će se. Je li ovo zadnja rekonstrukcija do kraja mandata? Never stay never. Hoćete ih sve promijeniti do kraja mandata? Pa dobro. Ili se dosta mijenjati, ja više ne znam ko radi u kojoj kući. Samo smo ja i jedno da stavljamo. Meni se isto to čini, da. Ovo sve neko šaranje, nisam siguran. A ja sam prvi primjer stabilnosti. A vi ste jadno jače od mene, dosta. Pa, apsolutno. Dosta. Iako šivite se, vidite. Ajde, ne molim sad. Zašto vam gospodin Bačić onda nije bio prvi izbor prilikom predstavljanja koalicijskim partnerima? Evo i sad ste nekoliko puta ponovili koliko vam je ono
suradnika i da ima iskustva u ovom segmentu. Zato što smo vodili razgovore, pa nisu danas, nismo nikoga predstavljali koalicijskim partnerima, samo smo otvorili mene. Mi smo razgovarali, gospođo, vi da ste bili na sastanku i da ste pratili tamo što ja govorim, onda biste imali druge zaključke, nemojte spaviti zaključke, slušajte to što vam je. To je jedno što vam je bitno, ono što vam ja kažem. Kolega, ima još nešto, nema. Sve, hvala. Čestitam, hvala. Sve nije tema. Čestitam.